Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u zadnjoj bujici ovoga tjedna. Večeras ćemo rezimirati ovaj važan politički tjedan. Rezimirat ćemo taj famozni posjet Aleksandra Vučića Hrvatskoj i Zagrebu. Neki su mi rekli nemoj više raditi tu temu, ali kad sam vidio zapravo da su svi drugi iz nekog razloga stali, mislim da imam obvezu prema prvenstveno publici koja gleda i Bujicu, i Z1 televiziju i sve druge partnerske televizije koje prenose našu emisiju, govoriti ono što zapravo narod želi čuti i raditi ono što narod želi čuti. A o tome kakva je situacija na Banovini nakon odlaska Aleksandra Vučića, kakva je u Gvozdu, kakva je u Glini, kakva je bila za vrijeme kada je huškao na rat i zločine, večeras u Bujici razgovaramo sa Ivicom Panđom Orkanom, našim dragim gostom koji ove godine prvi puta dolazi u Bujicu. Inače je umirovljeni pukovnik Hrvatske vojske. Čovjek koji nema dlake na jeziku, koji bi po mišljenjima mnogih zapravo trebao voditi jedan poseban ured, možda čak i vlade Republike Hrvatske za istraživanje srpskih ratnih zločina. Međutim, nažalost, mi takav ured nemamo. Gospodine Orkan, dobro vam večer, dobrodošli u Bujicu. Dobro večer vama i pozdrav svim gledateljima Bujice. Idemo odmah na početku vidjeti što se to događa na relaciji Pantovčak, Hrvatske ratne udovice. Idemo vidjeti kako je zapravo, nažalost, naša predsjednica uvrijedila naše heroine. Na njihovoj pres konferenciji bili su Igor Petrović i Mateja Jozeljić. Naravno, demokratsko je pravo prosvjedovati i to je običaj u svim demokratskim državama, ali ono što apsolutno ne mogu podržati je bilo kako vrijeđanje, govor mržnje. Ničega od toga nije bilo na našem dostojanstvenom i mirnom prosvjedu. Mi smo samo održali jedan ponosit i domoljuban skup. I ne smijemo dopustiti da nam pojedinci s rubova političkog spektra ili s rubova bilo kakvog razmišljanja diktiraju politiku. Zašto ste nedopustivo i sramotno govorili o ljudima s ruba političkog spektra? Nama koji ne pripadamo ni jednom dijelu političkog spektra. Aleksandar Vučić još nije ni sletio u Beograd, a nojevi s Pantovčaka krenuli su u saniranje političke štete, koju nakon poziva srbijanskom predsjedniku u Zagreb trpi sve manje popularna Kolinda Grabar-Kitarović. Ukoliko neko doživljava da treba izraziti svoje mišljenje, onda to treba biti na kulturan, prihvatljiv način i da ne dolazi do ekscesa i bilo kakvih ispada ili narušavanja javnog reda ili mira. Odgovor takozvanih marginalaca nije trebalo dugo čekati. Ratne udovice s pravom su ogorčene na predsjednicu. Je li po vama rub bilo kakvog razmišljanja podsjećati na 15.000 mrtvih? Od toga su 7.000 bili civili, na 31.000 ranjenih, na 402 ubijena djeteta. Kada je trebalo dobiti izbore, Kolinda Grabar-Kitarović na skupovima diljem zemlje najviše se pozivala upravo na stradalnike Domovinskog rata, a među njima i na ratne udovice. I poseban pozdrav svim braniteljima, svim udrugama proizašlim iz Domovinskog rata, udrugama civilnih žrtava Domovinskog rata i posebno obiteljima, udovicama, sinovima, kćerima, svima koji su čekali svoje najmilije i koji se nisu vratili. Njihovu je potporu dobila, ali nakon 3 godine i poziva Vučiću u Zagreb bespovratno izgubila. Vaša izjava je grubo povrijedila u prvom redu nas, udovice hrvatskih branitelja, sve hrvatske braniteljice i branitelje, sve stradalnike iz Domovinskog rata, kao i sve one kojima su na srcu nacionalni interesi Hrvatske države. Predsjednica Udruge udovica hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata, Rozalija Bartolić, ovih je dana bila izložena silnim pritiscima. Savjetnik predsjednice Ante Deur zvao ju je čak 5 puta. Pokušao ju je namamiti na Pantovčak i natjerati da promijeni svoju retoriku. Međutim, hrabra gospođa Bartolić na to nije pristala. Predsjednica 3 godine već ima zamolbu Udruge udovica hrvatskih branitelja Domovinskog rata grada Zagreba i Zagrebačke županije za prijem kod nje. Do dana današnjega nas nije primila.
Dakle, ako i sada uputi nekakav, možda se odluči nas primiti, ja u ovom trenutku ne bi otišla na taj sastanak. Sada ona traži ispriku predsjednice. Predsjednica ima udrugu udovica gdje se može tako, isto tako doći ispričati. S obzirom da su ratne udovice i veterani po mišljenju Grabar-Kitarović margina, postavlja se pitanje tko je onda elita? Jesu li to dezerteri, ratni profiteri, politički torbari, politički kameloni, stranački podobnici, prodavači nacionalnog bogatstva, izdajnici nacionalnih interesa, utajivači poraza i lažni humanitarci? Posebno mišljenje ratne udovice imaju o predsjedničinom terminu govor mržnje. Je li eksces i govor mržnje podsjećanje na 150 masovnih grobnica u Hrvatskoj? Na više od 30.000 hrvatskih vojnika i civila, žena i djece zatočenih u logorima u Vučićevoj Srbiji. Na više od 650.000 protjeranih iz svojih domova. Uz ratne udovice otvoreno je stao ministar hrvatskih branitelja, general Tomo Medved. Ovi koji su prosvjedovali su marginalna skupina. Ne, ni u kom slučaju. Predsjednicu je žestoko kritizirao i 100%-ni hrvatski ratni vojni invalid, gradski ministar branitelja Miodrag Demo. To nije trebalo, ti su ljudi izabrali nju. Upravo ti ljudi koje ona naziva marginalcima. I vukovarski HOS-ovac Damir Markuš podržava ratne udovice, a ne Kolindu Grabar-Kitarović. Tri puta sam ranjen u Vukovaru. Ja sam predstavnik marginalac i pozdravljam sve marginalce u Hrvatskoj, hrvatske narode, nemojte se dati zafrkavati. Povijest ljudskoga roda ne pamti državnog poglavara koji se odrekao svoje vojske, stoji u otvorenom pismu hrvatskih ratnih udovica predsjednici Kolindi Grabar-Kitarović. Vi ste predsjednica države koja je pobjedila u ratu, a pognuli ste glavu pred onim čija je država izgubila taj rat. Svojim istupom duboko ste nas povrijedili i produbili naše i onako nezacjeljive rane. Gospodine Orkan, prije svega evo sada se u medijima zapravo pokušava sa strane Pantovčaka relativizirati šteta koja je nanešena političkom rejtingu gospođe predsjednice, pa sada oni neke komentatore pritišću da oni s nama tumače je li termin margina jednak terminu kada ona kaže pojedinci sa rubnih dijelova političkog spektra. Sad se igraju riječima, iako je ugledni reporter Nove televizije, gospodin Andrija Jarak, odmah gospodina Đakića, recimo, u središnjem dnevniku Nove TV pitao jeste li vi marginalac. Svi su to protumačili na taj način i sad su izgleda važnije igre riječi od činjenice da su uvrijeđeni ljudi koji su prosvjedovali protiv Vučića. Kako to komentirate? Pa dakle, prostim riječnikom, razumljivim svim ljudima, to vam je isto kada na selu u Slavoniji, na Banovini i u drugim krajevima, Međumurju, krava dade 25 litara mlijeka kad je se pomuze, a onda lupi nogom u kantu i prevali to sve u džubar. I nema tu popravka sada, dakle. Ili kad konj vuče kola puna sijena, pa prevali to sve u jarak i onda se okrene i jede to što je prevalio. Šteta je počinjena, nema tu popravka više. Vi dakle uspoređujete taj posjet Vučića, on poništava sve ostalo. Kako to drugčije nazvati? Da bi to bilo ljudima jasno. Znači, primljen je ratni huškač, primljen je desna ruka četničkog vojvode Vojislava Šešelja, primljen je čovjek koji je prijetio da Glina niše neće nikad biti Hrvatska, da Tuđmanova ustaška vlast neće doći u Glinu i tako dalje i tako dalje. Dočekan u sve fanfare, dakle počasna, bojna, postrojena, crveni tepih. Neko je napisao, kaže, mi njemu crveni tepih, a on nama minska polja ostavio. I dakle, šta se tu ima raspravljati? Ta šteta se popraviti više ne može. To vam je dakle, dogodilo se. Gospodine Panđa, vi ste jedan od ponajboljih poznavatelja prilika i na području Gvozda i na području Gline. O Gvozdu ćemo nešto kasnije.
kada spominjemo Glinu i Vučićev govor u Glini uoči Oluje zapravo 95. godine, dajte vi sad nama recite iz prve ruke, a to ste istraživali, što se to dogodilo, pa recimo Hrvatima u Hrvatskoj Glini pod Vučićevim prijateljima? Pa 390 i nešto ljudi je ubijeno. Srušene su sve katoličke crkve. Očišćeno je 15 sela desno od ceste Petrinja, Glina, pa sve do Kupe. Dakle, počinjeni su brojni ratni zločini zbog kojih nitko nije odgovarao. A taj četnik je dakle došao u trećem mjesecu 95. nepuna dva mjeseca prije Oluje, prije Bljeska, i držao u toj dvorani govor. Katastrofalno je, dakle, kad se pogleda cijela snimka, ovo što su mediji sada emitirali u njegovoj posjeti kad je on došao, to je samo manji dio snimke. Glavni organizator tog skupa, tadašnji predsjednik Srpske radikalne stranke u Glini, pa danas je u Republici Hrvatskoj pročelnik općine Erdut, prima plaću na proračunu Republike Hrvatske. O kome pričamo? Pričamo dakle o Branku Joviću, predsjedniku Srpske radikalne stranke Glina, koji je danas pročelnik općine Erdut u istočnoj Slavoniji. On je organizirao taj skup. On je na integralnoj snimci pred 400 ljudi u toj dvorani otprilike izjavio: davno željeni san je dosanjan, čovjek kojeg volimo iz sveg srca danas je među nama, pozdravimo četničkog vojvodu. I on je upalio Žišku. Nakon toga su govorili poslanici Srpske radikalne stranke i Skupštine Srbije. Predzadnji na skupu je govorio Aleksandar Vučić, a zadnji je govorio vojvoda Vojislav Šešelj. To je jedna snimka od 2,5 sata, to traje i vidi se sve. Taj pročelnik općine Erdut 94. išao je na prijem kod Radovana Karadžića i Momčila Krajišnika na Pale. Postoji pisano, opširno izvješće o tim, Ovaj četnik je došao, napravio što je napravio. Ovi naši su reagirali tako kako su reagirali. Vidjeli smo kako. Cjelokupna javnost je vidjela kako je Hrvatska ugostila toga četnika. A ovaj danas je, plaćate vi od poreza i ovi snimatelji i ljudi koji gledaju ovu emisiju, plaću tome koji je u Republici Hrvatskoj, koji je to sve organizirao. On je tu dostupan dugi niz godina. I nije ga nikad policija zvala ni na kakav razgovor? Pa dakle, da li su šta radili oko njega, jesu, nisu, o tom potom, ali činjenica da on i dalje pročelnik u Hrvatskoj jednoj općini gdje hrvatski branitelji u istočnoj Slavoniji idu kopati vinograde u nadnicu da bi preživli i prehranili svoje obitelji. Imamo četnika pročelnika općine. I ne samo u toj općini. To kad se god pogleda po cijeloj Hrvatskoj, od Benkovca, tamo onaj koji je dočekivao Arkana na video snimkama preko Gline, preko Sisačko-Moslavačke županije, zapadne Slavonije do istočne Slavonije. Svagdje je to tako. I to sve treba sada zaboraviti, jer trebaju se svi svima ispričati i šta sad dalje. Očekati opet toga četničkoga potrčka da dolazi ovdje u ovu zemlju. Ali kad govorite o tim isprikama, čak ni ispriku nismo čuli. Ma kakvu ispriku? Niti ju je itko tražio. Nisam ja to od njega ni očekivao. Ja kad sam čuo da će on doći, meni nije bilo dobro. Znajući ko je taj i šta je taj. Pa meni je nejasno da institucije Republike Hrvatske koje su stvarane u krvi, meni ovaj događaj, vjerujte mi, još ni danas nije jasan. Ili je neko Kolindu Grabar-Kitarović jak iz nekog od ovih veleposlanstava u Zagrebu natjerao da ona ovo napravi, ili je ona napravila ovo na svoju ruku. Treće ovdje nema. I meni je ovo nejasno šta se ovdje do kraja dogodilo. Ima raznih teorija. Evo, ja ću iznijeti sad opet jednu. Ja sam iznio teoriju o pozivu iz Ankare. Međutim, sad čujem da predsjednica zapravo razmišlja da uopće ne ide u drugi mandat, s obzirom da je sad rejting strahovito pao i da je ona sve ovo radi da bi dobila aplauz, recimo, iz Ujedinjenih naroda i otišla na visoku funkciju ili u UN ili ponovo u NATO na plaću od nekih 25.000 dolara. Neki kažu da je i to jedan od scenarija. Bože, sačuvaj. Bože, sačuvaj ako je tome tako. Ali u Hrvatskoj je sve moguće. Čak i drvena peć je moguća u Hrvatskoj. Ne bi me čudilo. Dajte mi recite, gospodine Panđa, kako komentirate te pritiske koji sad nakon svega idu na braniteljsku populaciju, na ratne udovice koje su zapravo najosjetljivije
i da se zapravo od njih traži da ih recimo savjetnik predsjednice pet puta dnevno zove, dođite kod predsjednice, ajmo promijeniti priču, ajmo sanirati štetu. Žene pritišću, zamalo ih, i neću reći da im prijete, jer bi to bilo pretjerivanje, ali rade strahoviti pritisak na njih i mi smo zato pustili ovu preskonferenciju i u znak potpore tim hrabrim ženama. Pa dakle, šta nas više ima čuditi? Evo, Vrhovni sud je, mislim, danas povećao kaznu Tomislavu Merčepu, jel, sa 5,5 na 7 godina. Dakle, pa dobro da ne počinju zatvarati, a kamoli ovo što pozivaju telefonom. Treba biti spreman i na to da će pokazati do kraja svoje lice prema ovoj braniteljskoj populaciji. Očito je braniteljska populacija, bez obzira kako se vlasti mijenjaju, kamen u cipelama. Ja imam osjećaj kako vrijeme odmiče da je to nepoželjna populacija u ovoj zemlji. Spomenuli ste Tomislava Merčepa, nešto kasnije ćemo čuti našeg jednog sugovornika iz Vukovara koji će to komentirati. Jučer su navršene 3 godine od inauguracije gospođe predsjednice. Imao sam eto čast biti na toj inauguraciji. Međutim, bio je tamo i Željko Sačić, sad je vodio prosvjed protiv gospođe predsjednice i njezinog gosta. U 3 godine od kad je na vlasti na Pantovčaku niti jedan hrvatski branitelj nije pomilovan. Ja sam bio kritičar i jesam kritičar politike Ive Josipovića, međutim, kažu mi upućeni da je Ivo Josipović pomilovao nekoliko hrvatskih branitelja, doduše nešto manje zvučnih imena. Ali kako to da, recimo, je predsjednica Republike odbila pomilovati, na primjer, Tomislava Merčepa, a prima Vučića? Ja samo pretpostavljam. A reći šta pretpostavljam i na osnovu čega pretpostavljam. Mislim da je neko iz pravosuđa tu odigrao ulogu. Mislim da je to iz Gajeve ulice u Zagrebu, iz glavnog državnog odvjetništva, gdje sjedi glavni državni odvjetnik Dinko Cvitan, čijeg je rođene majke, rođeni brat, njegov ujak, kao general kontraobavještajne službe, 1999. godine, pokopan u Beogradu. Pretpostavljam da je to hrvatsko pravosuđe, koje bi trebalo zvati krivosuđe, očito kumovalo ovome, a ova možda nije ni gledala, jel, gledala, nije gledala, ni ona vruća vode pila dok je Tomislav Merčep naganjao se i braneći Pakrac i braneći ostale dijelove Republike Hrvatske. Gospić i Vukovar. Tako je, tako je. Znači, Tomislav Merčep treba sada da umre u zatvoru, kako je umro Đuro Brodarac, i da se priča tako završi. Ja ga ovom prilikom pozdravljam, a ovi koji donose te ozbiljne odluke koje mogu imati posljedice smrtne za ljude. Tomislav Merčep je bolestan čovjek i oni umjesto da mu pruže zdravstvenu zaštitu, on u glinskom zatvoru tamo robija, gdje su logoraši glinski ubijani i tako dalje. Pa zamislite kako to djeluje na jednog heroja, kakav je Tomislav Merčep, da je on zatvoren. A prije Tomislava tamo je bio Mirko Norac, isto robio u tim zidinama i tako dalje. Zanimljiva usporedba. Znači, Vučić koji je u Glini, hrvatskoj Glini, držao ratno-huškački govor. Pa prijetio je on tamo. Zamislite tu simboliku. 95. Vučić tamo prijeti, a kasnije tamo robijaju hrvatski generali Norac, hrvatski časnik Tomislav Merčep u toj istoj Glini. Trebate otići u Glinu. A Vučića se prima u Zagreb, a Merčep u Glini u zatvor. Trebate s kamerom otići tamo pa vidjeti ko su zatvorski čuvari. Ko su? Pa ima tamo neki paspalj. Otac mu je, dakle, pod sumnjama za ratne zločine za Glinsko Novo Selo, a on čuva, dakle, praktično Merčepa, da Merčep bolestan ne pobjegne iz tog zatvora. Trebate pogledati strukturu gdje je visoki jedan dužnosnik u tom istom glinskom zatvoru, pomoćnik ravnatelja glinskog zatvora, bio u srpskoj vojsci Krajine. On ima svoje ime i prezime. Dakle, kako samo se zove? Pa, ime mu je, dakle, Dubravko. Eto, zadržat ćemo se na tome. Gospodine Panđa, ajmo sad vidjeti ekskluzivni razgovor našeg Igora Petrovića sa ministrom hrvatskih branitelja, uvaženim generalom Tomom Medvedom. Tomo Medved je dosljedan kakav je, podržao prosvjednike i kritički progovorio o susretu predsjednice sa Vučićem.
Jedan od najpopularnijih ministara u hrvatskoj vladi, general Tomo Medved, ekskluzivno za Z1 televiziju komentirao je posjet srbijanskog predsjednika Aleksandra Vučića Zagrebu, ali i sukob predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović s udovicama hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata. Ja sam uvijek uz populaciju hrvatskih branitelja, uz stradalnike, uz udovice iz Domovinskog rata, dakle uz cjelokupnu tu populaciju. Žao mi je što je došlo do toga. Ministar Medved drži da je Vučić tijekom susreta s hrvatskom predsjednicom bio neiskren. Ali sam zagovornik iskrenog dijaloga gdje nema fige u džepu i gdje se potpuno otvoreno razgovara o neriješenim pitanjima. I dakle, zagovornik sam takvog oblika suradnje. Od Srbije koju vodi Vučić ne možemo očekivati ništa dobro, smatra general Medved. Ima niz stvari sa kojima nisam sretan. Ministar hrvatskih branitelja drži neprihvatljivim da Vučić usred Zagreba negira velikosrpsku agresiju, a da na to predsjednica nije reagirala. Za nas nema nepoznanica ni oko jednog detalja vezanih za našu noviju hrvatsku povijest. Da je Srbija izvršila agresiju na Republiku Hrvatsku, da je Hrvatska u konačnici opljačkana, pa i ovi dokumenti koji su sad doneseni zapravo su ukradeni, odnosno otuđeni iz Republike Hrvatske i sad su vraćeni. Povijest se ne može falsificirati. Ona je samo jedna, kaže ministar. Mi smo imali priliku ovdje čuti u nekoliko navrata iskaz predsjednika Srbije kako se mi ne možemo složiti oko novije hrvatske povijesti. Dakle, to je prva stvar koja za mene osobno nije prihvatljiva. Povijest je jasna i ne možemo se uopće upuštati u raspravu o tome što se je desilo, dakle, jer povijest je egzaktna i jasna. Bez imalo okolišanja, ministar Medved podržao je ratne udovice i sve koji su prosvjedovali protiv dolaska Vučića. Prosvjed je potpuno legitiman oblik izražavanja. U demokratskom društvu on je potpuno normalna pojava i prosvjeda je bilo i prosvjeda će biti. Na izravno pitanje o sukobu predsjednice s udovicama hrvatskih branitelja, koje je Grabar-Kitarović nazvala marginalkama, Medved je imao jasan odgovor. Ovi koji su prosvjedovali su marginalna skupina? Ne, ni u kom slučaju. Gospodin ministar je bio jasan. Jasno, jasno, ko da. Nemamo šta dodati. Gospodine Panđa, što kažete na, evo, Miro Bulj je ovdje gostao, vrlo zanimljivo je primijetio kad je vidio odnos u Gvozdu Pupovca i Vučića. Rekao je otprilike ovako, da se Pupovac nalazi na uzici Aleksandra Vučića, a onda Pupovac zapravo komandira cijelom hrvatskom vladu, čija većina ovisi u parlamentu o tri njegove ruke. Točno je to rečeno. Točno je to rečeno. Kad se zna ko je vršljao tim gvozdom kojim su promijenili ime Elu Vrgin Most, nekoliko dana prije ovoga dolaska njegovoga tamo. Sjetimo se mi ljetos šta je bilo na tom širem području, na Petrovoj gori, u prostorijama hrvatskih šuma, kada je orgija onaj pjevač Bora Drljača, jel? A kada znamo da je sa tog prostora rodom još jedan lik kojeg se rijetko primjećuje na ovim snimkama, a bio je, samo bolji poznavatelji mogu ga vidjeti na snimkama, a zove se Miodrag Linta. Dajte mi recite, Miodrag Linta, spominje se, tu priču je otvorio Hop portal, kao glavni organizator dolaska Vučića u Gvozd. On je predsjednik Saveza Srba regiona. A dajte sad vi meni recite, tko je zapravo Miodrag Linta? Miodrag Linta je osoba rodom sa Korduna, rođen dakle u Karlovcu. Kao dijete odrastao kod bake i djeda u selu Perna. Bliski prijatelj donedavnog zamjenika župana Sisačko-Moslavačkog Bore Rkmana i njegov vjenčani kum. Miodrag Linta je, dakle, vojni rok služio u Ljubljani prije Domovinskog rata. 89. je upisao Zagrebački fakultet, prekinuo ga 91.
kasnije ga nastavio u Beogradu i završio u Beogradu. Miodrag Linta je prikriveni, dakle, aktivista srbijanskih obavještajnih službi s kojim je jedna od bivših vlada Republike Hrvatske imala poslovne odnose. Kakve konkretno? Vlada Republike Hrvatske na čelu koje je bila Jadranka Kosor dala je iz državnog proračuna 45.000 maraka Srpskom demokratskom forumu kojeg je tada vodio Drago Kovačević, ratni načelnik, gradonačelnik Nina, a njemu podpredsjednik bio Miodrag Linta. I oni su, da skinemo i tu famu, organizirali, njih dvojica, prije svega Linta, više sastanaka u jednoj predizbornoj kampanji u prostorijama vlade Republike Srbije i organizirali cijelu strukturu dolaska glasača iz Srbije na prostor Republike Hrvatske. To su te laste. To su te beogradski autobusi. Znači, vlada Republike Hrvatske, Jadranke Kosor, dala je 45.000 maraka. Dio sredstava je dao Telekom Srbije i manji dio je dao komesarijat za izbjeglice vlade Republike Srbije. A to je miješanje unutarnje poslove Republike Hrvatske. Dobro, naše vlade. Dobro vi to kažete. Nemojte me krivo razumiti, ali upravo ovakvim rječnikom dužnosnik srbijanske vlade Krkobatić se preziva. Imamo zapis. Krkobatić. Dakle, imamo zapisnik iz vlade Republike Srbije gdje on upozorava da se to ne radi, da se to miješa u demokratske procese iz Srbije, da se miješa u demokratske procese u Republici Hrvatskoj. Oni kad ga nisu razapeli, Linta i ostali, dakle, onaj Milojko Budimir, i potom imamo zapisnik, dakle, taj. Imamo materijal koji pokazuje koji autobusi, kojih registarskih oznaka, u koliko sati polaze, sa kojih polazišnih točaka u Srbiji, koji vozači, brojevi mobitela vozača i u svakom autobusu koordinator u koje jedinice lokalne uprave dolaze u Republici Hrvatskoj. Jel imate te materijale toga, Možete li ih ustupiti Bujici da ih objavimo? Za jednu od idućih emisija dobit ćete te materijale. Nema ništa tu sporno, dobit ćete te materijale. Hvala. To su pisani materijali s potpisima, dakle to su službeni zapisnici, službeni dokumenti i službene tablice postupanja, dakle u toj prilici. Govorim o tim izborima kada je Jadranka bila predsjednica vlade. Sastanak je, imamo zapisnik iz ove isto šumarske kuće Hrvatskih šuma na Petrovoj gori, sa Muljave, gdje se točno vidi sve kad se to dogovara, vide se transakcije i sve to. I Milorad Linta je pripremio dolazak. Kako je razlika između, recimo, Miodraga Linte ili suradnja možda i Save Štrbca i kako vezi oni imaju sa takozvanim birom Krajine, zapravo vladom takozvane Republike Srpske Krajine u egzilu koje financira srbijanska vlada? Dakle, to su dva opasna lika, jedan i drugi. Međutim, kada ih uspoređujem, ne bih htio da me gledatelji koji prate krivo razumiju, da ja sad branim jednoga, a napadam drugoga. Dakle, opasniji je Miodrag Linta od Save Štrbca. Savo Štrbac se bavi samo jednim dijelom poslova i priča tu svoju priču, a Miodrag Linta je širi spektar. Drugo, Savo Štrbac je na margini u Srbiji, da kažemo tako, ali naslonjen. Da citiramo predsjednicu. On je na margini, ali je naslonjen na institucije vlade Srbije, dok je Miodrag Linta, ne zaboravite, poslanik u Skupštini Srbije, što bi reklo ovdje zastupnik, upravo iz ove grupacije koje pripada Aleksandar Vučić. Jasno. I dajte sad da razjasnimo jednom za svagda da Hrvatska televizija ne govori u buduće Vučić je posjetio Gvozd i Vrginmost, jer Gvozd i Vrginmost to je zapravo isto, samo što je Gvozd hrvatski. Kako je promijenjeno ime mjesta Gvozd, hrvatsko ime, u Vrginmost? Dakle, lokalna vlast, predvođena Srpskom demokratskom samostalnom strankom, SDSS-om, na čelu koje je dugi niz godina izvjesni Branko Jovičić, prije više godina je pokušala promijeniti ime općine Gvozd u ime Vrginmost. Znači, jedinice lokalne uprave
općine, gradovi, županije, pa i država Hrvatska, kako se zovu, definirano je zakonom o upravi donešenom u Saboru. I oni su potrošili neko vrijeme i nisu mogli, jer nisu imali tada većinu u Saboru, i nisu mogli promijeniti ime općine Gvozd u općinu Vrginmost. To se dakle mora raditi u Saboru. Oni kad su to shvatili, a pritisnuti svojim biračima, koji su dosta agresivni, dosta ekstremni, da ispune taj politički zahtjev, oni su dakle išli promijeniti ime naselja. I promijenili su ime naselja Gvozd u ime Vrginmost. Tu je glavna perjanica, dakle, bio Branko Jovičić, uz potporu lokalnog HDZ-a, izvjesne Marije Iđan i izvjesne Jelene Jajčević. I oni su dakle na taj način promijenili ime naselja. Pa vi danas imate i dalje. Znači HDZ je bio za to da se hrvatsko ime Gvozd promijeni u hrvatsko ime Vrginmost. Pa oni uspješno surađuju već dugi niz godina. Dakle, ono što je u Zagrebu donešeno na tome, to se od kada se to kod nas spustilo na ovaj lokalni, regionalni nivo, i tu nema nikakve, dakle, tu je suradnja prekrasna. Ima niz pokazatelja da oni jako dobro surađuju. Taj Branko Jovičić iz SDSS-a je moguće i ucenjen, jer je u prvom stupnju osuđen zbog korupcije, pa se sad boji šta će biti u drugom stupnju. On je osuđen? U prvom stupnju. To je katastrofa. Pa taj isti, pričamo znači o Branku Jovičiću iz SDSS-a. Iz SDSS-a. Da. Pa on vam je nedavno dobio posao bez javnog natječaja. Gdje? U upravi šuma u Sisku. A, Bože moj, u upravi šuma, u odjelu analiza. Pa on je dobio posao bez javnog natječaja, a vi velite da je još i osuđen. Pa, to govore naši izvori sa Hop portala. U upravi šuma se dogodio incident. To je bilo prije 20-ak, maksimalno mjesec dana. Jedan hrvatski branitelj je njega primio za ovratnik. Tajnica se zaključala, zvala direktora Petrovića. Petrović je zvao vrh regionalne vlasti. To je kao ona scena Kurčubić i ono u boljem životu. Ispada tako. Portiri su pobjegli u toj upravi šuma. To nije šumarija. Dakle, šumarija može biti u selu smještena u Donjem Žirovcu. Jasno. To je vrh. I ja sam mislio da je to zapošljavanje bilo od ozgo prema dolje, da je to neka kvota i tako dalje i tako dalje. Međutim, kad sam vidio šta se tu dogodilo s tim braniteljom, to je sjekač obični. Kad sam vidio koga je tajnica zvala, kad sam čuo ko je to smirivao tamo, sam vrh regionalne vlasti je smirivao taj incident, meni je bilo sve jasno. Dakle. I nisam znao stvarno ovo ime ni otkriće da je on osuđen. Kako je dobio posao onda u državnoj firmi? Dobro pitanje za lokalne vlasti. Idemo sad pa tu će policija posla imati. Da. Idemo do Vukovara. Prošli put smo pokušali dobiti gospodina Tomislava Josića. Iako to sam najavio pretprošli put, pa onda linije nekim čudom nismo mogli uspostaviti. Međutim, večeras imamo malo više sreće jer smo ga zvali na jedan drugi broj. Pozdravljam u Vukovaru gospodina Tomislava Josića, predsjednika Savjeta za branitelje grada Vukovara. Gospodine Josiću, dobra vam večer. Dobro večer i pozdrav svim gledateljima. Ispričao bi se za zadnji puta, nije mi jasno što je, izgleda da nekome jako smeta da ja kažem svoje mišljenje, pa sam me izgleda malo obstruirali. Dobro. Zanimljivo. To nam se inače znalo događati. Gospodine Josiću, kako je Vukovar doživio susret gospođe Grabar-Kitarović i Aleksandra Vučića? Pa čujte ovako, nitko u Vukovaru nije imao nekakva velika očekivanja. Nismo znali ko dolazi u posjetu, znamo ko je bio Vučić, znamo što je radio, prema tome niko nije vjerovao niti očekivao da će tu biti nekakvih pomaka. Znači, već je 100 puta rečeno, vuk dlaku mijenja, a čud nikako, tako da ja mislim da Vučić misli isto kao što je mislio 1991. godine i da dođe ponovo u priliku, radio bi ono što je radio 1991. godine. Tako da kažem, očekivanja nisu bila velika, a i rezultati su takvi kakvi jesu. Je li vas iznenadio taj posjet hrvatske predsjednice, taj potez? Pa vidite ovako, iznenadio. U jednu ruku da, u jednu ruku ne. Politika je takva, oni kažu da se sa svakim mora razgovarati, ja se slažem da se razgovarati mora. Međutim, razgovarati sa nekim ko misli kao Aleksandar Vučić, mislim da je apsolutno
bespotrebno. Znači, ne znam kome je trebala taj sastanak i kome je trebao taj susret. Vjerojatno su razgovarali o nekim stvarima. Ima milion stvari koje treba riješiti između Hrvatske i Srbije. Znači, mora se krenuti u to rješavanje. Nisam siguran sa ovom garniturom vlasti u Srbiji da se to bilo što može promijeniti. Recite mi, gospodine Josiću, kako ste doživjeli potez Vučića da dobijemo, evo, ukupno 2 ili 3 dosjea o nestalim osobama? Zapravo iz toga je vidljivo da on ima sve dosjeje, ali da nas na neki način podcjenjuje i da želi da se to možda riješi za 350 godina tim tempom. Pa ne žele oni uopće da se to riješi i da pomognu. Činjenica je da oni znaju, neću da tvrdim baš za sve nestale, gdje su sahranjeni, ali za jedan veliki dio nestali. Oni imaju podatke, a ovo je bilo čista kurtoazija. Evo, donijeli smo vam neka 2, 3 imena. To je čisto bilo da se zamažu oči. Oni imaju sve informacije, JNA ima informacije, KOS ima informacije, samo da imaju malo dobre volje, oni bi te podatke dali. Međutim, mene ne brine to što oni u Srbiji tako razmišljaju, tako se ponašaju. Mi imamo ovdje Srba u Hrvatskoj koji žive i koji isto imaju podatke, znaju, imaju saznanja, međutim ne žele ništa da kažu, niti da otkriju bilo jedno jedino ime. Znači, to me još više smeta nego ovo što Vučić je takav, on je četnik, on je četnički vojvoda, prema tome nemamo mi šta od njega očekivati. Ima onih ljudi koji kod nas žive, koji su kao deklarirani hrvatski Srbi, što bi rekli, međutim, čini mi se da i oni razmišljaju, jedan veliki dio i njih razmišlja kao i Vučić. Doktorica Vesna Bosanac rekla je da je ovaj posjet Vučića Zagrebu ponovna uvreda obitelji koje su stradale u Domovinskom ratu. Što mislite o toj njezinoj izjavi? Pa dobro, znate što, mi koji smo stradali u ratu, mi bi volili da se sa njima uopće ne razgovara i ne pregovara. Da se nas pita, mi bi rekli, najbolje bi bilo digniti neki, neću nazvati kineski, ajmo reći hrvatski zid između Srbije i Hrvatske i sa njim prekinuti svakakvu komunikaciju. Nažalost, to je malte ne nemoguće, zato što su nam to susjedi, mi znamo da nam nisu dobronamjerni, znamo da smo imali u prošlosti sa njima problema, vjerojatno ćemo imati u nekoj budućnosti problema i u cijeloj povijesti smo imali uvijek sa njima problema. Susjedi nam jesu, sa njima moramo nekako i trgovati i neke stvari obavljati i neke razgovore obavljati, iako kažem i ponavljam još jednom, ova garnitura koja se nalazi na vlasti, to su radikali, srpski radikali koji su pripadali Vojislavu Šešelju. Znamo što su oni radili i ne vjerujem da su promijenili svoja razmišljanja od 1991. godine. I još dva pitanja, gospodine Josiću. Vrhovni sud je sa 5,5 godina na 7 povisio kaznu Tomislavu Merčepu, junaku obrane Vukovara, Pakraca, Gospića. Kako ste vi doživjeli tu odluku Vrhovnog suda? Ma samo to suđenje njegovo i sama ona presuda prvostupanjska koja je bila na 5 godina je čista farsa. I u presudi je rečeno da je on svojim autoritetom nekakve stvari mogao spriječiti. To je znači osuđen. Morali su tražiti nekog žrtvenog janjca, neko je morao nastradati, a izgleda im je Merčep bio najpotrebniji za to i osuđen je čovjek, pa eto, čisto zato što je nekom smetao. On je heroj Domovinskog rata, da nije bilo Merčepa i Blage Zadre, obrana u gradu Vukovaru sigurno ne bi bila onakva. Prema tome možemo mu svi skinuti kapu i zahvaliti mu se za sve što je napravio. Nažalost, ima puno ljudi u Hrvatskoj kojima on smeta. Gospodine Josiću, jučer je prošlo 3 godine od inauguracije hrvatske predsjednice. U te 3 godine ona nije pomilovala ni jednog hrvatskog branitelja, a odbila je pomilovati Tomislava Merčepa. Zašto nije pomilovala Tomislava Merčepa? Pa vidite, ovako, sve udruge u gradu Vukovaru, ajde, recimo skoro sve, ima neke udruge braniteljske u gradu koje nisu htjele potpisati. Znači, mi smo u ime svih udruga, skoro svih udruga grada Vukovara poslali na ured predsjednice, znači, jedan dopis sa pečatima svih tih udruga i tražili smo da se Tomislava Merčepa pomiluje. Da li je to sad ta odluka bila Vrhovnog suda da mu se povisi ta kazna, iako mi nije jasno iz kojih razloga su oni povisili tu kaznu, da li je to spriječilo to pomilovanje ili ne, o tome vam ne mogu reći, ali bi se vratio još jednom kad smo već kod Merčepa. Znači, u Hrvatskoj smeta ljudima,
smeta institucijama ljudi koji hrvatski razmišljaju i koji vole ovu hrvatsku domovinu. Kako je Meče prošao u sličnoj situaciji, iako nije u zatvoru, je i Marijan Živković koji je na prvostupanjskom sudu bio oslobođen zbog lupanja ploča. DORH je se žalio i sad je, znači, viši sud, županijski sud u Puli je prihvatio žalbu DORH-a i vratio na ponovno suđenje u Vukovar. Znači, oni koji Hrvatsku vole, koji bi za Hrvatsku, on je dao dva sina, vjerojatno bi dao i svoj život da može, takvi ljudi smetaju Hrvatskoj, a čini mi se oni koji su pucali na Hrvatsku, vidjeli ste i sami u Lisinskom kako su se svi poslagali tamo gore na Bini, a 99% tih ljudi koji su tamo sjedili su huškali narod 1991. godine i odgovorni su za sve ono što je se u Hrvatskoj događalo. I na kraju, gospođa predsjednica je na rukavu svog kaputića ispisala na glagoljici hrabrost kad je primila Vučića. Moram priznati da je bivša premijerka Jadranka Kosor vrlo duhovito to prokomentirala na svom Twitteru. Citiram gospođu Kosor, a sad da si izveze na rukavu i nešto na ćirilici. Što vi kažete na to? Pa ja nisam, ja sam apsolutno protiv toga da bilo ko nešto izveze na ćirilici. Ja mislim da u Hrvatskoj ne treba niko da veze na ćirilici. Aj, nemam ništa ni protiv te glagoljice, to je hrvatsko pismo, ćirilica je tisto srpsko četničko pismo i ja sam apsolutno protiv toga i ne bih volio vidjeti nekakav natpis ni na predsjednici, ni na bilo kome u Hrvatskoj takav izvezeni natpis. Hvala vam lijepa, gospodine Josiću, na javljanju iz Vukovara. Pozdrav Vukovaru. Gospodine Panđa, dodajmo ovom evo da je naša predsjednica čestitala vrlo pristojno i dan državnosti Srbiji u spomen na prvi srpski ustanak. To je bilo 15. veljače. Bože, sačuvaj. Dobro. Bože, sačuvaj. Bože, sačuvaj. Ajmo sad vidjeti, zapravo ne, dajte mi još komentirajte jednog čovjeka da ga ne zaboravim. Spominjete taj glinski zatvor, tu hrvatsku Glinu. Tamo je i Vlado Milanković, čini mi se. Ni on nije dobio pomilovanje hrvatske predsjednice i on je potpuno nedužan u hrvatskom zatvoru, a da nije bilo njega i njegovih suboraca, Sisak bi posve sigurno pao u srpske četničke ruke. Pa u ovoj emisiji smo iznijeli dokaze, pisane dokaze, kad sam zadnji put bio prije godinu dana, gost iz srpskih arhiva. Niko mene nije zvao uopće u međuvremenu da ja to pojasnim. A tiču se upravo Vlade Milankovića. Tamo onaj što je ubijen u presudi Vrhovnog suda naveden, a mi donijeli dokaze da je pucao po hrvatskoj policiji. Iz srpskih dokumenata je vidljivo, međutim ništa. Očito da, kako sam rekao već jedan put u emisiji, da smo mi kamen u cipelama svim vlastima i svim vladama. Neki smo više, neki manje. Dio će nas završiti, dakle, u zatvoru, dio u groblju i onda će valjda problem biti riješen. Kad pričamo o sudovima, idem i ja uskoro na sud, čekam i ja poziv. Tamo u regionalnom parlamentu sam trknuo malo stol, kako sam malo nezgrapan od toga ranjavanja, izvjesnom Dušanu Bjelajicu. Pa sad idem, ben su pakovali zločin iz mržnje, da sam ja njemu prevrnuo stol. Ja uopće stol nisam prevrnuo, samo sam ga trknuo. Onog trenutka kad odlučim prevrnuti stol u parlamentu, ja ću to napraviti. I to sam ja rekao policiji. Mene saslušavala dva policajca u policijskoj upravi. Ko je taj Dušan Bjelac? Je li to ovaj koji se bori za to da Vučić dobije i njegovi dvije radijske postaje na području tamo Gvozda, recimo? Pa to je taj. To je taj. Znači, Vučić je došao ovdje da bi... Imaju iste, to su različite političke stranke srpske. Vučić je jedna, Pupovac je druga, taj Bjelajac je treća, ali oni očito svi guraju u istu tikvu, što bi se reklo. Dušan Bjelajac, kad me već pitate za njega, to je dakle umirovljeni pukovnik sa Beogradske vojno-medicinske akademije. I on prima penziju u penzionom u Srbiji, kao pukovnik. On je zaposlenik danas Petrinjske bolnice i radi u Petrinjskoj bolnici, tamo prima plaću. On je zamjenik župana u županiji Sisačko-Moslavačkoj, prima financijsku naknadu. On je nedavno osnovao dokumentacijsko-informativni centar Banije i Korduna i on je u pisanom obliku od Vijeća za elektroničke medije
zatražio dvije koncesije za dvije radiopostaje koje bi se nove napravile, a ako ste dobro slušali šta govori u onoj dvorani u Gvozdu, Vučić je upravo to rekao. I kada analizirate snimke iz te dvorane, kad vidite ko gdje sjedi u toj dvorani, vidite i predstavnika najveće institucije regionalne vlasti da sjedi iz naše te županije, sjedio je tamo u toj dvorani. I nedavno je taj Dušan Bjelajac, taj koji prima penziju u Srbiji kao pukovnik, koji prima plaću kao u Petrinjskoj bolnici, koji prima financijsku naknadu u Županiji. Osnovo taj centar i traži te odašiljače, valjda da slušamo. Jedan bio odašiljač po tim dopisma, bio na Petrovoj gori, drugi na Zrinjskoj gori, a Vučić kaže da slušate jeli srpske pjesme. Nisam ja protiv srpskih pjesama, ali jesam protiv četništva koje su oni radili na tom prostoru, u tom informativnom medijskom smislu, šta su radili. I on je nedavno, zamislite, dobio poticaje bespovratne, to je svestran čovjek, znači umirovljenik u Srbiji, zaposlenik u bolnici, zamjenik župana Sisačko-Moslavačkoga, osnivač toga informativnog dokumentacije. I sad je dobio 50.000 kuna Ministarstva turizma Republike Hrvatske, bespovratno, razvija seoski turizam u malome Gradcu kod Gline. I onda nek kažu da su ugroženi. Ma dobra Hrvatska, pa ja bi ovako u Hrvatsku ljubio, da ne kažem gdje, kad bi to sve tako moglo ići, ali očito su opet ugroženi. Očito i Vučić i taj Bjelajac s kojim ja idem na sud, a doće tamo i predsjednica Skupštine na sud. Znam ja šta ona pričala i kako je pričala u tim svojim iskazima, to mi je odvjetnik moj rekao. Svi će oni doći sa mnom na sud. Jedan su sud sa mnom izgubili nedavno, izgubit će i ovaj sud. Dobro. Idemo sad vidjeti, dragi gledatelji, izjavu koja je zapravo sablaznila mnoge, a svi o njoj šute i nije je prenio nitko osim Bujice. Idemo vidjeti kako je Aleksandar Vučić u Gvozdu otvoreno hvalio notornog Boru Mikelića, takozvanog predsjednika vlade, takozvane Republike Srpske Krajine, vjerovali ili ne. Ja sam sa Borom Mikelićem, pošto je on iz Siska bio, pa nekada davno, ne znam ni koliko to, iz Petrinje je bio, jes vodio Gavrilović, ali, i da li ima 20 godina, nije ni važno, prepirali smo se mi oko Zvezde i Partizana i onda je on meni rekao, znaš, kaže, u Lici, Dalmatinskoj, Zagori, a ni jednog ne mogu ovog svog da nađem. Ali kaže, a svaki koji je kod mene u Gavriloviću morao da se zaposli, morao je da navija za Partizan. Ne vjerujem baš da su Hrvati navijali za Partizan. Znači, u prijevodu, ako si htio raditi u Gavriloviću, morao si biti srpske nacionalnosti. A oni nama kažu da mi prebrojavamo krvna zrna. Jeste vidjeli ove likove za ovim stolom što sjede uz Vučića? Ko su ti likovi? A smješkaju se, pogledaj. Načelnik općine Dvor Arbutina, vamo ovaj mali Vrga, kako se već zove, ona iz Krnjaka. Oni se smješkaju. I to je ta mlada snaga postavljena za čelni stol. S jedne strane koordinira Milorad. Pa, jel, kaže Milorade, nisi morao baš svaki taj zakon, posebno taj obraniteljima, podržati. Jel, jeste vidjeli kako on njega na uzicu malo vodi? Pustili smo to. E, gadno će i on, Milorad će gadno ovoga Andreja voditi. Zovu ga Pupi. Kad trebaju rukice u saboru, da. Onda samo na uzicu. A dajte nam recite, ljudi ne znaju, ovi mlađi naročito, tko je bio Bora Mikelić? Bora Mikelić je, dakle, čovjek koji je 70. godina u slomu Hrvatskog proljeća, kada je Hrvatsko proljeće slomljeno. On je došao iz Bosne, iz Podkozarja i on je postao neprikosnoveni bos u Petrinji oko toga Gavrilovića i ne samo Gavrilovića. Tamo je bio jak garnizon JNA. I danas ljudi ne mogu rješavati svoje čestice. Tamo je kaos. Jedno cijelo naselje, Mala Srbija se zove u Petrinji, kad idete iz Siska prema Petrinji. Dobro da nije velika. Dakle, to su sve tamo veće te kuće i tako dalje i tako dalje. Sad tu žive neki drugi ljudi. Ali vam hoću reći, nije se moglo ništa bez Bore Mikelića i on njega došao u Hrvatskoj i on njega hvala. On je u vrijeme okupacije bio predsjednik vlade. Predsjednik vlade Republike Srpske Krajine, izabran, dakle,
Pa pred ove lokalne izbore ste čuli za onoga tjelohranitelja od Bore Mikelića, onoga Dragana Vujčića Begu, hoće se kandidirati, neće se kandidirati. To su likovi, dakle, kojima treba zabraniti trajni dolazak u Republiku Hrvatsku. Možete vi misliti sada djelatnike hrvatske policije, djelatnike hrvatskih sigurnosnih službi. Pa ja vjerujem da ima među njima ljudi još uvijek koji znaju šta se tu događalo i kako to. Međutim, politika je očito rekla ne diraj da ta gužva prođe. I sad bi tu gužvu najradije svi prespavali kao da se nije dogodilo. Kao da se nije dogodilo. Kao da počasna bojna nije bila postrojena. Kao da Bože pravde nije udaralo na Pantovčaku. Kao da taj četnik nije tu došao. Donio neku hrpu nekih knjižurina. Jel? Jeste vidjeli onu priču? Kako je to hrpa? To je predstava za javnost. Šta je to? To su knjige, matične knjige koje su Srbi bježeći u Oluji pokupli, s kojima su trgovali po Srbiji, nisu pošteni Srbi koji se htjeli vraćati, nisu se mogli vraćati, morali su davati pare tamo da bi izvadili smrtni list za babu, za tetku, za ovo, za ono u Beogradu. I sad kad je to ispurano, kad je to istrošeno, on su to vratili. Zamislite, oni su imali vremena trpati u kamione u Oluji te knjige, a bolesne starce, nemoćne, ostavili u onoj glinskoj, u onoj dvorskoj školi gdje su pobijeni, gdje je nastao onaj film, onaj danski, gdje je taj Hauc dao te pare. To smo već pričali. Ta Nina Obuljen. Pa ona i dalje u tome Haucu drma. Sad su napravili skandal sa tim udovcama i dalje se oni sprdaju, dakle, sa istinom. Jasno. U Domovinskom ratu. To je katastrofa. Dajte malo još o Gavriloviću. Čuo sam da čak pripremaju da ponovo dođe u srpske ruke. Demonstrirala je za to i takozvana Radnička fronta, a njihova aktivistica Iva Anzulović na Petrinjskom radiju čak je najavila da bi Bora Mikelić mogao ponovo doći u Petrinju. Bože, sačuvaj. Nedavno sam ja vidio nešto oko nekog mesa u tome Gavriloviću. Nisam to dobro ni zapamtio. Ne znam previše o tome, ali ako se to radi, onda je to direktan udar, dakle, na temelje Hrvatske države, ako je tome tako. Da taj četnik dođe u Petrinju, da on opet vlada u Gavriloviću. Svašta sam čuo i rekao sam i u ovoj emisiji, dakle, ali više meni drvena peć ne čudi. Da. Drvena peć je moguća sa ovakvima beskičmenjacima, koji su ili samo inicijativno ili na nečiji mig napravili ovo što su napravili. Za kraj, dan nakon Vučića, na Karlovačko područje dolazi Milorad Dodik, prijeti, on traži ispriku od Hrvata, a usporedo s time kupuje 2500 automatskih pušaka i priprema formiranje teško naoružane srpske brigade. Kakve su to poruke? To je ta valjda mirotvorna politika o kojoj govori Aleksandar Vulin. Samo dan poslije došao je, dakle, u taj Donji Budački, u taj manastir gdje je sjedište Gornjo-Karlovačke eparhije. A godinu dana prije s kapitalom je već ušao u Republiku Hrvatsku preko jedne firme smještene u Hrvatskoj Kostajnici na adresi Gordana Lederera. Zamislite, ulica nosi ime Gordana Lederera. Tu su uložene, dakle, pare i ta firma treba početi uskoro raditi. Već je čovjek jedan pao tamo sa skele, sirotnja, išla raditi neprijavljena, pa je policija imala posla. I evo, u ponedjeljak je bila sjednica Županijske skupštine gdje sam ja načelnika policijske uprave pitao šta se to radi. Jer to je bliski suradnik Milorada Dodika ušao iz Republike Srpske sa tom firmom. Očito mu trebaju papiri za Evropsku uniju i prodaju, jer tu nema carne i poreza. A takvu firmu samo preko rijeke Une, osobno Forestu, otvorio je ni manje ni više Milorad Dodik. I oni su ušli, znači, s kapitalom na prostor Republike Hrvatske. Načelnik policijske uprave Luka Pešut, novi načelnik od 9. mjeseca prošle godine, je rekao da ne zna šta je postupano, da je nešto postupano i da je radila sigurnosno obavještajna agencija oko toga slučaja. I mislim da će ova tema biti zanimljiva. Dok se ovaj naoružava, dok u Založanima je uložio 10 miliona konvertibilnih maraka u novu bazu ove brigade koju spominjete, prije godinu dana je postrojavao na ulicama Banja Luke, on šalje poruku. A mi otvaramo frontove gdje nam treba i gdje nam ne treba. Niko ne spominje 30.000 Bošnjaka koji su branili Republiku Hrvatsku. Preko 1.100 ljudi se, evo, nalaze na spomeniku. Pa imamo mi nacionalnih manjina puno
od Bošnjaka, od Albanaca, od Italijana. Niko te niko nacionalne manjine. Ima samo jedna koja je povlaštena kasta, da me neko krivo ne shvati. Ja imam prijatelja Srba i njima svaka čast. Ali, brate, mili, što je previše, previše. Pa Bora Rkman je sjedio u trećem redu iza ovoga Vučića u tom Lisinskom, tu u Zagrebu. I oni šalju poruke. On veli, nikad se Bože pravde nije jače pjevala od Oluje do sada. Dok morao je Vojvoda doći iz... Ko je to rekao? Ko je to... To je rekao Aleksandar Vučić nakon što se vratio pa eto, u Srbiju. Lijepo su pjevali. Hvala vam lijepa, gospodine. Hvala vama na pozivu. Za kraj, evo, imamo i jednu važnu obavijest. Bitka za Vukovar, projekcija sjajnog filma i cijeli glazbeno-scenski spektakl seli u Ameriku. Naši dečki Markuš i Plavšić idu među Hrvate u Americi. Vukovar za Hrvatsku, Hrvati SAD-a za hrvatski Vukovar. 22.2. Washington, 25.2. Cleveland, 3.3. Milwaukee i 10.3. San Jose. U New Yorku će biti 24.2., 27.2. u Detroitu, 4.3. u Chicagu, a 11.3. u Los Angelesu. Eto, u svakom slučaju pratit ćemo posjet naših Vukovaraca američkim Hrvatima. Hrvatice i Hrvati, bilo je to sve za večeras. Hvala vam lijepa na pozornosti. Hvala lijepa i na reklamama raznim lijevim portalima kojima smetaju moja gostovanja među njemačkim Hrvatima. Opet sam danas dobio dva poziva, idem u Njemačku. A uz napomenu da eto, nikakvi njemački mediji ne pišu protiv Bujice i protiv mene osobno, niti protiv Thompsona, niti protiv admirala Loše ili tamošnjih vratara. To rade mješanci, to rade ljudi koji su izgubili državu Jugoslaviju, imaju imena i prezimena s ovih prostora, vode balkanske titoističke stranice i pišu za radikalno lijeve njemačke medije. Mi s tim radimo nešto što sad ne smijem spominjati, jer bi to bila reklama za recimo Violetu ili Palomu. Doviđenja.